Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdajemo. Split dobio proračun težak 1,25 milijardi kuna. Marginalizirane skupine uskoro bi mogle do posla. Župan Blaženko Boban nastavio obilazak udruga. Svakoj dar u iznosu od 10.000 kuna. Split je konačno dobio proračun. Nakon maratonske sjednice koja je potrajala gotovo 15 sati, gradsko vijeće je sa 20 glasova za i 12 protiv usvojilo proračun, koji će iduće godine iznositi 1,25 milijardi kuna. Split je tako probio iznos od 1 milijarde kuna, a trend bi se trebao nastaviti i u idućim godinama, jer projekcije kažu kako će proračun biti veći od 1 milijardu kuna. Konstatiram da je prijedlog proračuna grada Splita za 2018. godinu s projekcijama za 2019. i 2020. godinu usvojen sa 20 glasova za i 12 glasova protiv. Ja mislim da je ovo zaslužilo i jedan mali aplauz. Aplauz za kraj maratonskog vijećanja koje je trajalo 15 sati. Toliko je trebalo splitskim vijećnicima da rasprave o svim točkama i detaljima proračuna. Na koncu je, malo prije 23 sata, u vijećnici ostalo 32 vijećnika, a za proračun težak 1,25 milijardi kuna 20 vijećnika glasalo je za, dok je 12 oporbenih iz redova Pametno, Mosta i SDP-a glasalo protiv. Proračun za 2018. godinu, kao i projekcije za naredne dvije godine, 2019. te 2020. godinu, sastojao se od 11 točaka. Jednoglasno je donesena tek 11. točka koja se odnosila na plan rada Hrvatske gorske službe spašavanja u narednoj godini. Svi vijećnici dignuli su ruku za tu točku. Da oporba zna biti ujedinjena pokazala je na točki 7 gdje su i Most i SDP iznijeli identične amandmane, no oni nisu prihvaćeni. Programom produženog boravka i cjelodnevne nastave je obuhvaćeno samo 716 učenika raspoređeno u 34 razredna odjela i unatoč sufinanciranju strane grada od 350 kuna mjesečno učeniku, roditelji za produženi boravak ili cjelodnevni školski program mjesečno izdvajaju 900 kuna. Mi, kao klub Mosta nezavisni lista u gradskom vijeću, ovim amandmanom predlažemo sufinanciranje u iznosu od 700 kuna mjesečno po učeniku. Smatramo da će to omogućiti onima koji rade i žele živjeti od svoga rada i žele imati djecu da ostanu tu u Hrvatskoj. Uz obrazloženje da grad Split broji 716 učenika u produženom boravku. Grad financira navedene potrebe svojih sugrađana sa 350 kuna po učeniku mjesečno. Ukoliko se iznos sufinanciranja po učeniku poveća na 500 kuna, dakle za 150 kuna, samo to bi predstavljalo ipak značajne uštede za roditelje i u budžetu roditelja čija djeca pohađaju nastavu u produženom boravku. Kolega, hvala na amandmanu, ali se ne prihvaća. To se tiče sporta i sportskih objekata, rečeno je kako će se na ravnim njivama graditi novi bazen, a Hajdukova akademija dobit će 5 milijuna kuna. Vladajući hvale ulaganje u sport, oporba traži više. Ono što me posebno raduje, što je po prvi put povećan iznos za invalide sportaše. I to su značajna sada sredstva i ja se nadam, radi se o 550.000 kuna, da se nikad više neće dogoditi, da će ta sredstva biti niža, da će svaki put samo rast. I oni su jako zadovoljni i oni vam se zahvaljuju, gradonačelniče, na tome. I vidio sam da ima neki stavki koje stvarno jesu dobro objašnjene i stvarno ne treba tu ništa pitati, ali molim vas, znači, da inzistiramo na transparentnosti. I hoće li, znači, zašto se recimo, evo sad smo u pauzi razgovarali o tome, zašto se ne pokrene taj Splitski savez športova da već jednom dobijemo na vrijeme taj novac i natječaj, tako da oni ne ostaju u prvih 6 mjeseci često bez tih sredstava. Preko 100 milijuna kuna osigurano je za kulturu u narednoj godini. Raspravljalo se i o stanju na Marjanu. Ove godine smo predvidjeli za 2018. godinu 250.000 kuna manje od 100 milijuna kuna. Prvi puta da kultura u gradu Splitu se približava brojci od 100 milijuna kuna. Što god ko htio o tome govoriti. Daću još nekoliko ilustracija. Ove godine za rad udruga neprofitnih organizacija pojedinaca u njihovom kreativnom segmentu
izdvajamo 3,8 milijuna kuna, što je ogromno povećanje u odnosu na prethodne stavke. To je povećanje gotovo od više od 100%, gdje smo bili na 1.700.000. Dakle, nezavisna scena ima razloga biti ponovno, neću reći prezadovoljna, ali barem zadovoljna. Gradonačelnik ima taj luksus da ima vertikalu vlasti, prisiliti ili sjesti za stol, na kraju tužiti Hrvatske šume, što od 1.1.1991. od kad se zakon primjenjuje, smo uplatili kao grad više od 130 milijuna kuna prema Hrvatskim šumama, a da 0 kuna smo vratili na Marjan. Znači, čemu iscrpljivati gradski proračun ukoliko možemo od ispostava šuma Split dobiti, znači, šumare koji su i ovlašteni, planove gospodarenja i prisiliti Hrvatske šume da ulažu u obnovu šume na Marjanu. Više od 100 milijuna kuna osigurano je i za gradnju novih objekata i uređenje komunalne infrastrukture. Na gradskom vijeću bilo je riječi o budućnosti Bračke ulice. Sredstva su osigurana i za osnovnu školu na Pujankama, zdravstvenu i socijalnu skrb, kao i za hrvatske branitelje. Vijećnici su s većinom glasova usvojili proračun, pa je tako drugi najveći grad u državi nakon više od godinu dana dobio proračun koji ovog puta probija 1.000.000.000. Takav je plan i u narednim godinama. Projekcije kažu da bi proračun u Splitu 2019. godine trebao iznositi 1.050.000.000 kuna, dok bi 2020. godine proračun drugog najvećeg grada u državi trebao biti 1.021.000.000 kuna. Ovo je tek prvi dio 6. sjednice u ovom sazivu, ostalo je još 50 točaka, a sljedeća je na rasporedu u utorak. Približava se kraj šestomjesečnog roka od donošenja odluke o arbitraži granice između Slovenije i Hrvatske, unutar kojeg su se obje strane dogovorile kako neće poduzimati jednostrane poteze. Što nakon isteka tog roka? Priču donosi kolega Robert Škurla. Prema tumačenju slovenske strane, arbitražni sporazum o razgraničenju između Slovenije i Hrvatske za nekih mjesec dana trebao bi stupiti na snagu. Slovenija ne odustaje od toga. Za svih ovih proteklih 5 mjeseci hrvatski i slovenski stavovi ni u čemu se nisu približili, kao što se nisu približili ni premijeri Hrvatske i Slovenije. Dakle, nisu se našli ni u Ljubljani, ni u Zagrebu. Granice između te dvije zemlje nisu jedine sporne granice. Na području bivše Jugoslavije tu je i tekako sporna granica između Srbije i Bosne i Hercegovine. Već 6 mjeseci i Srbija i Bosna i Hercegovina traže kako i na koji način riješiti niz otvorenih pitanja na granici između te dvije zemlje. Što su od toga napravili i koliko su daleko uznapredovali, pogledajmo u prilogu koji slijedi. Jedna od ključnih tema razgovora predsjednika Srbije Aleksandra Vučića s članovima predsjedništva BiH bila je model rješavanja granice između ove dvije države. Srbija je posljednji susret iskoristila da trojici lidera BiH prijedlogu načinu rješavanja preostalih otvorenih graničnih pitanja, od kojih su najvažnije hidroelektrane Bajina Bašta i Zvornik, preda u takozvanom non-paper formatu. Konkretno, hidroelektrane su srpske, a nalaze se na BiH teritoriju. Mi smo rekli da bismo željeli da imamo, naš prvobitni plan je bio hidroelektranu Zvornik i hidroelektranu Bajina Bašta u celini na teritoriji Republike Srbije. Članovi bošnjačkog predsjedništva su rekli nemojte, dajte, uzmite to kao službenost da se koristi. Mi smo rekli nema problema. Radi se o 4,19 hektara, da imamo pravo međunarodne službenosti na 99 godina, a u stanju smo i spremni istog trenutka da ponudimo 4,19 hektara međunarodno pravnih službenosti na teritoriji Republike Srbije koje bi bosansko-hercegovačka strana koristila za šta god hoće. I razgovarali smo o dva dela na teritoriji opština Priboj i Rudo, gde bismo išli na razmenu teritorija metar za metar kvadratni. Dakle, za nas je važna pruga koja spaja Beograd i Bar, koja prolazi kroz mesto Štrpce. Dakle, taj deo bismo mi uzeli, ponudili bismo istu površinu u metrima kvadratnim, dakle govorimo o metrima, ne u kilometrima kvadratnim, u metrima kvadratnim bosansko-hercegovačkoj strani na našoj teritoriji. Ovakav prijedlog naišao je na odobravanje predsjedavajućeg predsjedništva BiH Dragana Čovića, koji je obraćanje u ime BiH iskoristio da zahvali Vučiću na, kako je rekao, pruženim alternativama u modelu granice između dvije zemlje. Predloženi model za Čovića je pravičan i ujedno, kako je istaknuo, primjenjivi na rješavanje istog pitanja između Hrvatske i Bosne i Hercegovine.
Ovaj prijedlog, kada je pitanje granica, i danas je on kao model manje više prihvaćen načelno, ali razine načela, što znači morat ćemo zajedno sva trojica preko naših predstavnika u jednoj mnogo intenzivnijoj komunikaciji s vama doći do konačnog rješenja da to pitanje granice ostane iza nas. Na tragu ovog modela koji čini mi se da je pravičan za obe strane, čak ja bih rekao džentlmenski u nekim elementima, ali zbog složenosti odnosa u Bosni i Hercegovini možete razumjeti da mi u Bosni i Hercegovini teže dogovaramo i ovaj koridor koji bi iz Bosne i Hercegovine i Sarajeva trebao ići ka Beogradu, gdje već koliko govorimo da ćemo to povezati, ali jednako tako i oko energetike, odnosno ovih energetskih objekata, iako su tu, čini mi se, stvari dosta čiste. Ali ostavite nam još malo prostora da mi unutar sebe pokušamo te stavove usuglasiti. Konačno, ja se nadam brzo riješiti pitanje granica kad je pitanje Republika Srbija. To bi nama pomoglo da na sličan koncept razmjene teritorija metar za metar u jednoj kvaliteti na sličan način riješimo i kad je pitanje Bosna i Hercegovina i Republika Hrvatska. Juncker ne gubi vrijeme, želi postići sporazum i želi postići win-win situaciju. Frans Timmermans, njegov zamjenik, na putu je prema Zagrebu i Ljubljane. Navodno, trebao bi obaviti posao medijacije između Zagreba i Ljubljane kako bi se našao kompromis, kako bi se našlo rješenje u pravcu implementacije arbitražnog sporazuma. Slovenci tvrde kako je to zapravo dokaz da Europska unija ustraje na tome da se odluke arbitraže implementiraju. S druge strane, Zagreb ostaje pri tome da ne postoji nigdje stavka i nigdje ne postoji odluka koja bi Zagreb natjerala da primjeni rješenja iz ovoga sporazuma. Zagreb, dakle, i dalje ostaje pri tome da se sjedne zajedno sa slovenskim kolegama i da se pronađe rješenje koje bi zadovoljilo jednu i drugu stranu. Toliko za vijesti televizije Jadran iz Beograda. Ministarstvo za demografiju, mlade i obitelj u Solinu je organiziralo informativnu radionicu za potencijalne prijavitelje u okviru poziva na dostavu projektnih prijedloga, podrška socijalnom uključivanju i zapošljavanju marginaliziranih skupina sufinanciranog iz Europskog socijalnog fonda. Kroz ovaj poziv financirat će se projekti koji bi trebali doprinijeti zapošljavanju te umanjiti rizik od socijalne isključenosti i siromaštva marginaliziranih skupina. Božena Škara iz Centra za socijalnu skrb grada Solina izrazila je zadovoljstvo pokušajem da se teže zapošljive skupine korisnika u sustavu socijalne skrbi zaposle kroz ovaj projekt. To su u pravilu ljudi koji su dugo godina u tretmanu Centra za socijalnu skrb, to su korisnici novčanih davanja, to su ljudi koji imaju poteškoće sa zdravljem, to su ovisnici, to su osobito žrtve obiteljskog nasilja i to su naročito osobe koje mi osobito apostrofiramo, to su naši mladi korisnici koji izlaze iz sustava socijalne skrbi. Zadaća Centra za socijalnu skrb je odabir i motivacija korisnika da se prihvate određenog posla, što nije jednostavno ako osoba duže razdoblje nije u radnom odnosu. Morate znati da je zapravo motivacija silno važan faktor, da netko ko godinama nije radio, da ga osnažite, motivirate, da mu date snagu i ohrabrenje da je on sposoban raditi neki posao. Na radionici su sudjelovali predstavnici brojnih ustanova i udruga, između ostalih i predsjednica Udruge roditelja djece s poteškoćama u razvoju Moje dijete, Ljubica Milković. Možemo se pronaći istina vrlo malo, jer do sada nam je praksa pokazala da iz projekata Europskog socijalnog konkretnog fonda mi kao udruga koja se bavimo ovom djelatnošću možemo se teško pronaći. Nama trebaju sredstva za zaposlenike, znači za plaće i održavanje same udruge i znači pružanja besplatnih sati korisnicima. A kroz ove projekte do sada uglavnom toga nije bilo. Da cijelo društvo treba imati više odgovornosti i senzibiliteta za marginalizirane skupine kao što su liječeni ovisnici, siromašni ali i sve druge teže zapošljive skupine, slaže se i solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević. Vjerujem da će, evo, tijekom trajanja tog projekta dobiti ti ljudi, i pojedinci, pa i skupine neka nova znanja i neke nove vještine, tako da bi mogli i dugoročno dobiti priliku da se involviraju u društvenu zajednicu kroz dobivanje posla. Nažalost, iako su ekonomski pokazatelji dobri u Hrvatskoj, još uvijek zaostajemo za razvijenim europskim državama, tako da općenito mogućnost zapošljavanja za sve kategorije ljudi je slaba i loša, posebno za ove o kojima govorimo, tako da vjerujemo da će kroz ovaj projekt dobar dio ljudi upravo kojima je najpotrebnije, koji najteže dolaze do prilike za zapošljenje, imati priliku zaista zaposliti se. Gotovo milijardu kuna dostupno je kroz ovaj poziv prijaviteljima, a natječaj je otvoren do konca godine.
Nije samo prvi pravi gradski adventski program vijest mjeseca za UNESCO-ov grad. Umirovljenicima se u Trogiru isplaćuju uvećane božićnice nakon duga 30-ljeća obnovljena i gradska loža, a uvedena su i mobilna reciklažna dvorišta. Svaka kuna dobro dođe kada se pokušava spojiti kraj s krajem životareći od mirovine. Zato je grad Trogir u susret blagdanima odobrio isplatu božićnice trogirskim umirovljenicima i to povećane za 100 kuna u odnosu na prošlu godinu. Pa tako, odlučili smo se ove godine podignuti božićnice za 100 kuna u odnosu na prošle godine. Znamo kako je vrijeme Božića i želimo da naši umirovljenici koji imaju minimalne mirovine barem malo lakše dočekaju te dane blagdana da si mogu priuštiti neke stvari koje inače ne mogu, ali inače planiramo i niz drugih socijalnih mjera u narednim godinama pa i uvođenje možda i nekog stalnog paušala za umirovljenike sa najmanjim mirovinama. Uložila je ova gradska uprava i u obnovu gradske lože nakon nešto više od 3 tjedna unutar jednog od najprepoznatljivijih dijelova trogirske kulturne baštine. Radovi na obnovi su završeni, tako da je loža spremna u novom ruhu zasjati u punom sjaju za vrijeme adventa. Pa evo, nažalost, ovo ljeto, a inače kad sam šetao po gradu, otpadala je pitura, bilo je jako u derutnom stanju, nije ni svjetlo radilo, a to je jedna lokalitet koju posjetam se svi turisti kad dođu u Trogir, tamo iz ekipe Bana Berislavića Trogirskoga, odmah smo pristupili tome, čak smo dobili sufinanciranje od županije 25.000 kuna i za nekih 60.000 kuna smo izvršili uređenje i bojanje zidova, ostalo je preostalo još uređenje stupova koje ćemo i sanacija jer su napukli i promjena krovišta, ali ovo je glavne na što se najviše vidi odrađeno i to sam posebno mi je drago što se taj projekt dovršio i da će dočekati sljedeću turističku sezonu u novom ruhu. A s dolaskom prvih turista u UNESCO-ov grad na snazi će biti nova uredba o gospodarenju otpadom. Sortiranje smeća i recikliranje već će biti dio navike ponekih i mijenjat će se lagano svijest o zaštiti okoliša. Do tada Trogirani će imati priliku vježbati na mobilnom reciklažnom dvorištu. Znači, mobilna reciklažna dvorišta su u funkciji od prije nekoliko dana. Svaki tjedan su u drugom gradskom četvrti. Po rasporedu koji je objavljen na stranicama Trogir Holdinga, znači građani tu mogu donositi glomazni otpad i stare baterije, plastiku i sve ostalo što ide u mobilno reciklažno dvorište, odnosno što bi trebalo ići u reciklažno dvorište kojeg nažalost Trogir još nema. Radimo na tome da kroz sljedeću godinu pripremimo dokumentaciju i počnemo sa izgradnjom reciklažnog dvorišta, jer kao što znamo pristupanjem u Europsku uniju mijenjaju se i zakonski okviri za prikupljanje otpada, znači morat ćemo ići na odvajanje otpada na kućnom pragu. Trenutno smo izradi same strategije kako će to biti. Naravno, tu će doći i do promjene cijena prikupljanja otpada i morat ćemo provesti jednu detaljnu edukaciju građana, jer svi oni koji budu odvajali otpad, njima će cijena biti ista ili možda malo veća, ali nažalost oni koji ne budu odvajali otpad, koji budu bacali sve istu kantu, morat će plaćati veću cijenu što se time i potiče reciklaža, jer znamo da je problem otpada veliki problem, da svake godine imamo sve više i više otpada, da su deponi malo iskorišteni kapaciteta, tako da je održivo gospodarenje otpadom jedna od osnovnih zadaća koju sve jedinice lokalne samouprave, pa tako i grad Trogir moraju ispuniti, u protivnom ćemo plaćati penale što nikako nije dobro. Za edukaciju i potpunu prilagodbu trebat će zapravo cijelo desetljeće. Pa dobro, naravno je to proces koji će trajati. Jedna od mjera je ta stimulacija, odnosno vi plaćate po volumenu sve kante. Tu opet ima raznih varijanti od obiteljskih kuća koje će možda dobiti svaka svoju kantu čipiranu, tako da se zna kada je kome podignuta da plaća stvarno ono što mu je odvezeno. Imate problemi stare gradske jezgre i to jednostavno zbog tehničkih razloga se ne može izvesti. Imamo i stambene zgrade, znamo da svi, evo, imali smo neki dan savjetovanje u Vodicama, primjer Ljubljane, i u njih je trajala prilagodba 10 godina, niko ne misli da to može preko noći, ali uz edukaciju građana, uz korist koju oni vide kroz odvajanje otpada, da se kroz to stimulira, mislimo postići. Naravno, u nekom periodu ništa ne ide preko noći, ali jednostavno moramo se baviti zaštitom okoliša, jer i da naš okoliš predamo našim budućim generacijama očuvan, a ne da budemo zatrpani smećem. Vidimo da imamo puno problema i sa divljim odlagalištima, znači moramo riješiti problem reciklažnog dvorišta za građevinski otpad, jer jednostavno ljudi sad nemaju, znači možete jedino voziti, ne znam, u Kaštela, u Dalmacija cementa, što je skupo, a obveza je grada da to riješi, znači to je jedan od problema s kojim se najviše i bavimo i koji je u biti osnovni problem za funkcioniranje grada,
ali evo nažalost nismo dočekali puno pripremljene dokumentacije, sad smo u procesu izrade i izgubit ćemo i tu neko vrijeme, ali uglavnom na tome se radi, provešće se detaljne edukacije građana na tu temu. Za sve koji se ne budu pridržavali novih pravila, bit će predviđene i određene sankcije. Pa naravno, uvijek postoje sankcije, ali ne možete imati na svakoj kanti komunalnog redara da čuva. To će biti jedan proces koji traje i u Njemačkoj kad smo bili gledali neka njihova rješenja. Od njih je to trajalo 10-15 godina, znamo da su Njemci disciplinira narod, ali mislim da su naši građani već toga pomalo svjesni. Počelo se sa zelenim otocima, a i zaštita okoliša je tema koja se provlači kroz medije. I stvarno mislim da to je jednostavno jedan proces koji će morati od vrtića, škola, učiti se djecu o važnosti i razlozima zašto to radimo. I napominjem, znači oni koji budu razvrstavali otpad, njima će cijena odvoza biti manje više ista, a oni koji ne budu morat će plaćati znatno skuplje. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban nastavio je danas svoj blagdanski obilazak u sklopu kojeg planira posjetiti 30 udruga s područja Splitsko-dalmatinske županije i donirati gotovo 300.000 kuna. S osmijehom na licu i radosti u srcu korisnici kluba roditelja osoba s mentalnom retardacijom Zvonu dočekali su splitsko-dalmatinskog župana Blaženka Bobana i s njim zapjevali. Zvono skrbi o 70 korisnika, provodi niz programa i aktivnosti. Krenuo je trogodišnji program koji je u partnerstvu sa Centrom za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači i Centrom za socijalnu skrb. Sufinancira ga Ministarstvo socijale, a radi se o jednom stručnom, organiziranom, slobodnom vremenu za naše korisnike. Jer njihovo slobodno vrijeme, kako znate, provode ih kod kuće, ispred televizora ili na mobitelu, kao i svi njihovi vršnjaci, a htjeli smo evo nekako da ipak to bude kvalitetnije. Potrebe svih udruga su velike, toga je svjestan i župan Blaženko Boban, kojeg posjet potrebitima u ovo blagdansko vrijeme posebno veseli i ispunjava. I bez obzira su li na državnom proračunu, županijskom ili gradskom proračunu, svi imaju iste probleme. Probleme prostora je jedan od prvih problema, a iz druge strane možda i između samih njih treba veća uvezanost, veća mreža onih koji će voditi, koji će ih umrežavati i koji će lakše pristupati europskim fondovima kako bi sami sebe osigurali bolje uvjete rada, a na nama je da im budemo pri ruci preko naše županijske agencije REDA ili same županije, da im budemo pri ruci u kandidiranju takvih projekata. Župan je Zvonu uručio ček u iznosu od 10.000 kuna kojeg će utrošiti za kupnju prigodnih darova svojim korisnicima, a isti iznos dobila je i Udruga za inkluziju Lastavica. Novac ćemo potrošiti za potrebe naših korisnika. Primarno sad ćemo kupiti božićne poklone i sve ono što im je neophodno, što ne možemo iz redovnih sredstava im osigurati. Udruga Lastavica ima 36 korisnika na smještaju i 5 korisnika u poludnevnom boravku. Danas smo ih uhvatili na likovnoj radionici gdje vrijedno pripremaju božićnu izložbu. Od početka veljače sljedeće godine sve jedinice lokalne samouprave moraju uvesti kante za odvojeno prikupljanje otpada, a kako bi za to dobile europski novac, sve jedinice lokalne samouprave moraju imati spreman plan gospodarenja otpadom. Kako otoci dišu po tom pitanju, saznali smo na primjeru otoka Šolte, koji već ima plan gospodarenja otpadom i u pripremi su za nabavku kanti. Odvojeno prikupljanje i naplata otpada po količini postalo je obvezno u cijeloj Hrvatskoj nakon što je na snagu stupila uredba o gospodarenju komunalnim otpadom. Općina Šolta, kao i ostale hrvatske općine i gradovi, ima rok od 3 mjeseca da donese odluku o načinu pružanja javne usluge prikupljanja miješanog i biorazgradivog komunalnog otpada. Načelnik općine Šolta kaže kako su za taj izazov spremni. Mi smo u pripremi za nabavu kanti i napravili smo jedne ankete listiće koje ćemo ove dane podijeliti po kućanstvima, upravo da nam bude bliža informacija koliko ih živi u kojem kućanstvu, koliku količinu, znači volumena želu, da li 120, 240 kantu i još dva odvojena prikupljanja, da li je to plastika i papir. Tako da idemo u taj sustav i mi ćemo održati ova 3 mjeseca, to je 6 mjeseci prilagodbe preko komunalnog poduzeća. Radimo aktivno na tome i mislim da je sve odrađeno što treba. Imamo plan gospodarenja otpadom, on je preduvjet da se možemo javiti na natječaj. Prema mojim informacijama natječaj još nema, ali se nadam da ćemo proći i da ćemo povući 60% sredstava za otoke.
Iako je općina Šolta, kako kaže načelnik Cecić Karuzić, spremna za ovaj veliki zaloga i promjenu odvajanja otpada, naglasio kako bez suradnje sa svojim mještanima neće u tome uspjeti kao ni ostale jedinice lokalne samouprave. Pitanje otpada Šoltani će riješiti sanacijom odlagališta Borovik, gdje će se izgraditi reciklažno dvorište. Veći dio sanacije već je napravljen, a onaj preostali bit će uskoro završen. Znači, kompletan projekt reciklažnog dvorišta koji je vrijedan 5 milijuna i 400.000 kuna, jasno sa PDV-om, će biti gotovo do kraja siječnja mjeseca 2018. godine. Mi dalje idemo sa gabionskim zidom i pripremom, znači vatrogasnom opremom koja je potrebna na deponiju, i onda u izradi je sad i nova dokumentacija za sortirnicu i kompostanu. Evo, sve skupa fond će nam financirati 7 milijuna. Oni daju 75% vrijednosti projekta, a mi smo osigurali u proračunu 25% naših sredstava koje ćemo još i aplicirati na nove natječaje, jer zašto? Trebate imati za izradu dokumentacije, dokumentacija je dosta skupa, da biste mogli povući ta sredstva. Načelnik općine Šolta Nikola Cecić-Karuzić nada se kako će im u sanaciji odlagališta Borovik i izgradnje reciklažnog dvorišta pomoći Splitsko-dalmatinska županija. Lijepo je vrijeme poslužilo prvu izvanučioničku nastavu koja se održala u Saloni u okviru Erasmus Plus projekta Mystery of History. Mali Solinjani su imali ispunjeno jutro raznim zabavnim sadržajima, pa se još jednom pokazalo da je učenje kroz igru najljepše učenje. Obučeni u toge, s lovorikama na glavi, dijelo vrijednih ruku solinskih majki, tri razreda razdraganih prvašića te po jedan, drugog, trećeg i četvrtog razreda osnovne škole Kraljice Jelene s veseljem su dočekali svoj dan učenja u prirodi. Budući su djeca učenici nižih razreda, njihovo znanje o Saloni tek se stvara, a imali boljeg načina nego izravno na samom arheološkom lokalitetu. U stručno vodstvo muzeja upijali su zanimljive informacije o povijesti grada iz kojeg je izrastao njihov Solin. Znači, kad šetamo ovuda, možemo zamisliti kao da smo negdje prije skoro 2000 godina. Radi se o Erasmus Plus projektu Mystery of History. Mi smo nekako svi zajedno u tom projektu, surađujemo i kolegica Nives Bogdan je koordinatorica projekta. Tu su još kolegice Maja Pletikosić, Edita Rizvan, Jelena Kelava i Maja Matas. Ima nas šest. Evo, posebno nam je drago da smo i mi suradnici u ovom njihovom projektu. To je projekt Erasmus koji je, znači, surađuje škola Kraljice Jelene iz Solina i uglavnom sudjeluju djeca prvog i drugog razreda i možda jedan razred četvrti razred. I veliko nam je zadovoljstvo, znači, da se to održava u Saloni, znači naše najvažnije na arheološkom lokalitetu, velikom antičkom središtu, glavnom gradu rimske provincije Dalmacije, i da sada, znači, i mali Solinjani će putem ovoga projekta i djecu iz drugih zemalja s kojima sudjeluju upoznati sa našom vrijednom kulturnom baštinom. A u tom upoznavanju školarci su imali organiziran obilazak sobe i sarkofaga dom Frane Bulića, razgledavanje manastirina uz vodstvo prilagođeno uzrastu djece i povezivanje nastavnih sadržaja više predmeta. No pripreme za ovaj dan krenule su daleko prije. Pa sami štitovi, sve to njima bilo ovako vrlo interesantno toge. Roditelji su također pružili jako veliku podršku u svemu tome i hvala im na tome, a mi smo danas planirali puno aktivnosti. Pošto su mala djeca u pitanju, sve će to biti prilagođeno njima, zatim oni će tražiti detalje na području, na ovom lokalitetu koji će njima biti zanimljivi, pa će ih i oslikati, odnosno nacrtati. Planirali smo ukrašavati ove štitove flomasterima, povezat ćemo ovo i slikovnom, znači kulturom. Pregršti osmišljenih događanja kako bi djeca uistinu otplovila u ta davna antička vremena. Pretpostavljam da je većina njih već bila na ovom lokalitetu, no kako je zapravo njihovo znanje? Ovako, pa provodili smo evaluaciju prije i nije se baš pokazalo, naravno to su mala djeca, oni ako su i bili, nisu to doživjeli na takav način kako će sada kroz zapravo ovu priču o Rimljanima i životu na ovom području. Neki čak i nisu bili, ali većina je bila, igrali su se tu. Ja se nadam da će im sad to biti ono skroz jedno drugo iskustvo, početak jedne nove priče, a kad budu stariji to će se samo širiti. Čini se da među njima već ima i budućih arheologa. Najviše sam vidit Salonu. Jer najviše volim istraživati po gradovima i tako starim stvarima, i volim puno od zemlji
I zato volim salonu. Pa najljepše je biti izvan škole i učiti. A jesi li već ranije bila ovdje? Pa nisam nikad. Jer se veseliš danas naučiti nešto o salonu? Da, puno, jako. Jesi već nešto čula? Znaš li otprilike gdje se nalazite? Zapravo samo znam da je salona stvorila Hrvatsku i da je to jedan mali gradić. Bolje je da naučim sve jer onda ako ne budem slušao morat ću bez ičega ići na fakultet i neću ništa znat. Učiteljicama i muzejskom osoblju su se u ovom zabavno-edukativnom projektu pridružile i mame frizerke u obuci pletenja pletenica djevojčicama. Arheolog Nino Švonja djecu je upoznao s opisom ne baš svakodnevnih poslova arheologa i kustosa. I za kraj prisjetimo se još jednom najvažnijih vijesti dana. Split dobio proračun težak 1,25 milijuna kuna. Marginalizirane skupine uskoro bi mogle do posla. Župan Blaženko Boban nastavio obilazak udruga, svakoj dar u iznosu od 10.000 kuna. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti, ostanite i dalje uz program televizije Jadran. Srdačan pozdrav!